nizu otvaranja koje planiramo ove godine, danas je otvoren prvi, a to je Voli u Meljinama. U potpuno obnovljenom marketu potrošače očekuje dopunjena ponuda i stalne akcijske cijene kao što su Uhvati popuste i Voli cijenu. Očekuje nas i niz drugih povoljnosti, ali ono što želim posebno da istaknem je povoljnost za naše zaposlene, a to su elektronske cijene koje su u primjeni u ovom marketu. Danas su na snazi specijalni popusti, 10% na sve artikle i pozivam potrošače da iskoriste ovu sjajnu povoljnost jer će svaka potrošačka korpa danas biti povoljnija za 10%. Dobrodošli u Voli market u Meljinama. Cijene su vrlo pristupačne, pogotovo sad sa ovim popustima i same akcije koje su ustanovili će privući još više potrošača, naročito danas, a i sama pozicija jer odavde, od bukvalno Zelenike gore do Jokmegdana nema nijedan market, tako da je i lokacija dobra, naročito tu kad se izlazi iz Lazurea. I'm very like new design, it's very fresh, it's cool. In this market I very love price and food choice, very big. Renovirano, fino, sve novo je divno.